Meditacija je uranjanje u duh, Boži i tvoj duh, uranjanje u središte samoga sebe. Jednostavno, mirno se oslonite na noge, pa na leđa, pustite nek ruke vam mirno padnu u krilo, pogledajte da li vam pluća još dišu, udahni jednom, pa drugi puta polako i mirno ispuhaj. I kao da želiš zaploviti, mirno reci, da, sad sam tu. Idemo kroz meditaciju okupiti samoga sebe, jer prvi čin da postanete zdravi duhom, da vam besmrtna duša, dakle da vam osoba vaša bude zdrava, jest sabrati se, okupiti oko svoga središta čitavoga sebe. Potpuno se mirno opusti, ako zaspeš, niko ti neće zamjeriti, ali samo na jedno misli, to sam ja. Ja postojim. I sjeti se kako se zoveš. Ime, prezime. Smiješ mirno u meditaciji zatvoriti oči, baš te briga. Kao što se u snu ne bojiš zatvoriti oči. Tako da nekako budeš okupljen, čak i tjelesno, u sebi. Saberi se. Jednostavno, samo reci sebi, da, ja sam sad ovdje u ovoj dvorani. To sam ja. I polako postani svjestan, tu su moje noge, ruke, moje tijelo, glava. Ja sam tjelesno tu. Čitav sam tu. Sad sam tu i večera želim biti tu. Da se susretnem sa središtem svoga života, sa Bogom. Ja sam tu. Ali mirno, opušteno, samo svjestan sebe. Ja sam tu i ja postojim. Iza toga samo registriraj u sebi. Ja imam svoje misli i osjećaje. Ja imam svoje doživljaje. I samo pogledaj kako se večeras osjećaš. Dobro ili loše? Je li te neko povrijedio ili si došao radostan večeras ovdje? Jesi li pun čežnje da se od nečega oslobodiš, da odeš kući radostan, slobodan, miran? Je li te neki strah uhvatio? Registriraj sve to što se s tobom događa. Kako se osjećam večeras? Mirno pregledaj gdje su tvoje misli, pa iskupi tu. Gdje su moji osjećaji, pa iskupi tu, dođimo svi. Gdje su moji strahovi, dođite bez brige. Koga se bojim? I čega se bojim? A onda okupi oko sebe. Samo reci, to sam ja, svoju osobnost. To je središte tebe. Savjest, dođi savjesti moja. I pogledaj da li te savjest optužuje. Pogledaj tvoju slobodu. Povjerenje. Intelekt. Religioznost. Svoju spolnost. Erotiku. Seksualnost. Jednostavno čitavog sebe okupi. Samo se sjeti, ja imam ime i prezime. Ja sam započeo kao rijeka teći iz Božje ruke, trenutkom začeća. Iz Božje ruke. I sad sam tu. Sad ću večeras ovdje zastati. I samo se sjeti u tvojoj duhovnoj duši jest neizmjerni svemogući Bog. On te stalno stvara i on je u tebi. On te drži. Ti živiš zato što on stalno izgovara svoj da, volim te. I pusti neka se oko njega sve okupi. A onda se sjeti, taj veličanstveni Bog ima ime, Isus Krist, koji za tebe umro i uskrsnuo.
koji te sada spašava. I samo oko njega okupi sve. Od prstiju na nozi, noge, tijelo, ruke, vrat, glavu. Isuse, okupljam sve svoje tjelesno postojanje oko tebe. Okupi svoje osjećaje, misli, riječi, prošlost, budućnost, sjećanje, pamćenje, maštu, ranjenost svoju. Sve okupi oko Isusa. Do njegovih nogu sjedi i sve mu predaju ruke. I mirno se podsjeti kako je Isus gospodar tvoje situacije. Tebi se nikako zlo ne može dogoditi ako on to ne dopusti. A on je tvoj prijatelj. Reci mu tko te povrijedio. Reci mu čega se bojiš. Isuse, plaši me ovo. Reci mu gdje si nemoćan da načiniš korak naprijed. I recimo od čega si bolestan. Jednostavno uživaj u Isusovoj prisutnosti. Samo pusti neka te ta prisutnost se više prožima i neka te liječi, neka te oslobađa, neka ti daje sigurnost. Ti si vječan, ti će živjeti. Tebi se ništa ne smije dogoditi, jer ja sam s tobom, kaže Isus. Pusti neka te riječi do kraja prožmu. Ja sam s tobom. Ne boj se. Čim te mašta ili misli ili bilo šta hoće rastresti, pobjeći od tebe, ti privuci, reci ne, morate biti kod kuće. Tu morate biti. Sad smo s Isusom jer je on tu u središtu nas. Čim strah hoće pobjeći od tebe, reci ne, tu pred Isusa dođi, ti moj strah. Krivica, dođi pred Isusa. Nemoć da nešto napraviš, dođi. Samo reci, dođi, dođi, dođi. Susretni se sa svim svojim negativnostima i bolestima, samo i predaj Isusu. Nemoj gledati u njih. Isuse, evo to je ono što me muči. Predaj mu tvoje ruke. Ti sad to nosiš. I gledaj Isusa i predaj mu dok god ne osjetiš duboko mir, u tebi je sloboda. Nemaš više tog tereta, nema straha. Ustraj, ustraj mirno, opušteno u meditativnoj molitvi s Isusom. U trenutku kad se osjećaš da polako izlaziš iz meditacije, da više nemaš taj s Isusom razgovara, da se opet hoće rastrešenost ugnjezditi u tebe, uzmi olovku i papir i onda piši upravo to što Isusu predaješ u ruke i što ga moliš da dodirne u tebi i izliječi. Jednostavno si zapiši što se oko njega okupljaš. Svoje tijelo, dušu, svoju duhovnu sposobnost, sve. Moju prošlost, sadašnjost, žalost, bolest, radost i zdravlje, sve. Evo me Isuse, sad sam tu kod kuće. Možeš čak pismeno onda napisati molitvu svoju Isusu. Tko sa mnom ne sabire, on rasipa. Dakle, ti sad s Isusom okupljaš sve ono što ti jesi. S Isusom i više nikad nećeš biti sam. Cijelo tvoje biće se okuplja oko Isusa. To je povratak kući. Od njega si potekao. Bitno je da konkretno kažeš sve, sve, čitavog sebe izrekneš pred Isusom i da to točno kaže Isuse, evo ti, svoju glavu, tijelo, ruke, prste, noge, misli, osjećaje, želje, čežnje. Evo ti moj strah, Isuse, znaš da se bojim toga.
Evo ti moja bolest. Evo i moju smrt dovodim pred tebe da ju ti, Isuse, da ju ti ukrotiš i uništiš. Evo ti moja krivica. Evo ti moje radosti. Evo ti moje čežnje. Evo moje velike želje, Isuse, tu su pred tobom. Ti me poznaš. Evo moje vizije životne, Isuse. Sve što god dotakneš i izrekneš pred Isusom, to će se okupiti u tebi. I bit ćeš cjelovit. Nisu se moj besmisao, moje neuspjehe, promašen život, strah da sam uzalud živio, dodirni me Isuse. I pokaži mi da sam dragocjen po tome što postojim, što dišem, što ovako pred tobom molim. Dok tako Isusu govoriš, polako sad i još dublje zađi, još mirniji budi, onako opušten, baš te briga. I slušaj, šta ti Isus kaže? I kad osjetiš da to tvoja mašta, a osjetiš da to govori tvoja mašta ili tvoja podsvijest, osjetit ćeš po tome što to hladno, ne dirate. A onda idi još jače slušaj. Opušteno u tišini, to ćeš čuti. Isusov glas, on te pokreće, on te mijenja. Dosta da čuješ, ne boj se, dragocjen si u mojim očima, ja te ljubim. Ili kad Isus rekne tvoje ime, to osjećaš kad bi skočio od sreće. Tu ćeš razlikovati, dakle, kako Bog govori. On te mijenja kad govori. On te pokreće, on daje duboki mir, usrećuje, liječi. Mirno, opušteno, slušaj njegov glas, njegov dodir. Mirno podsjećaj samoga sebe, Isus je tu i čeka me. Isus je tu i zove me. Da cijelo tvoje biće se ponovno smiri, samo gleda, Isus je tu, Isus. Samo polako se podsjeti, Isus je tu. I opet šuti i slušaj njegov glas. Isus je tu. No polako iziđi iz meditacije i samo gledaj šta se to događalo. To su dubine tvoga bića. Tvoja duhovna dimenzija je konačno komunicirala izravno sa svemogućim. Susreo si Isusa i shvatio si da si ti dragocjen, da si ti čitav svijet u sebi, da ti nitko ne treba. Čim si našao Boga, ti si na cilju, ti imaš sve i s njime cijeli svijet. Ti si dodirnuo središte svega postojanja. Samo se podsjeti i zamoli Isusa i svoju dušu da nikad ne prestane taj susret, da vječito idete zajedno. Mirno udahni, pogledaj da li dišeš punim plućima ili samo vratom. Važno je punim plućima, ako si opušten, ako ti je dobro bilo, mirno dišeš. Ako ne, onda... To je znak da onda si negdje upao u psihu umjesto u duh. Jer ako si u duhu, onda si opušten, miran. Onda je započela vječnost. I onda Isus tu. Pogotovo ako si dirnu u neke rane, pa si njih išao analizirati, onda to nije dobro. Rane predaješ Isusu, ništa. Ko mali paketić, ne otvaraš, to Isus otvori i izliječi. Ne možeš ti sam sebe operirati. To moraš dati liječniku u ruke, a on te fino... Uspava. Tako je ovdje. Isus te uspavati, njemu daš neko, on izvadi se ono što je u tebi. Ružno, teško, mučno. To je onda pravo. Sad se samo još na trenutak sjetite, jesi li zbilja sada tu? Gdje si sad?
Ti si tamo gdje su tvoje misli, gdje su tvoji strahovi. Jer kad gledam pojedine između vas, jedni su zamišljeni, no znam, uopće nisu tu, mi pijamo, ali oni su negdje daleko. Tko zna, u Americi. Jedan drugi, oni žvaču gumu, znači neki ih ispit muči ili nešto se s roditeljima posvađali ili djevojka ga ostavila. Nije tu. Gledam treće, oni nešto namještaju prsten, pa režu negdje s ljubima nokte, znači nešto ih muči, nešto ih grize, pa oni grizu sebe. Svatko ima svoje, i zato pogledaj, jesi li tu, ima i hrabrosti biti tu sada. Budi tu gdje jesi. Jer smo uvijek negdje drugdje. Kad sjediš, ti već hodaš. Kad hodaš, već trčiš. Kad misliš, već si otišao mislima daleko. Kad razgovaraš, već si gotov s razgovorom. Dok jedeš, već si se najeo. Počeš piti, već je piva prazna. Takvi smo mi. Nikad nismo ono što jesmo i nikad nismo tamo gdje jesmo. Budi gospodar sebe. Naredi jednostavno sebi. Ja sam sada tu. Čitam. Zašto? Zato što Bog kaže, ako me budeš tražio čitavim srcem, cijelim srcem, naći ćeš me. Odgovorit ću ti. Problem je naš što mi djelomično tražimo. Znate, kad molimo Oče naš, ne puta misliš, sam ja uopće to molio. Koliko puta izmolim psalam, mi svećenici moramo svaki dan moliti niz psalama tamo iz oficija, i onda izmolim, tako gledam, i sam ja to molim, porobam, ni jedna mi riječ, ni jedna misao nije ostala, ni me dinula. Grozno. A ja sam sve pročitao. Izmolio. Onda idem polako, kažem, Isuse, gdje sjedi sad, još ću ti jedan puta. Znam to, kako me hrani svaka riječ, dragoceni. Kako sam jadan, kad to pustim da me rastrešano se odnese. Isus tu, a mene nema. E to je tragedija. Sam promisli, šta te sad odvraća od ovoga? Isus je sad tu, zato se došao u dvoranu. To je jedan puta tjedno, imaš dva sata, sat i pol, evo vremena. To se sastaneš sa svojom odbjeglom dušom. I da nađeš središte sebe da konačno znaš čiji si, odakle, kamo ideš. Ne, ni tad nisi tu. Tijelo ti je tu, ali tebe nema. Zato pokušaj ponovno odgledati, jesam li tu? Jer se odluči, Isuse, bit ću tu za tebe, računaj na mene. I malo pogledaj po dvorani, da li prepoznaješ ove druge koji su, pitaj šta oni rade. Sjeti se, a i oni su došli, radi čega? Svi mi tražimo samo jednoga. I ja i vi. I nemoj si dopustiti da čitavu vječnost moraš oplakivati. Zašto sam bio tako bedast onu večer? 3. ožujka največer. Zašto nisam pazio? Sad bi u nebu imao gledao onaj dvorac. Ovako sam pustio sve. Sad ovdje u čistilištu čekamo. I kad doću u nebu, tko zna kad ću. I kad dođem, šta ću imati? 2 daske samo, a drugi imaju i dvorce. I aute i sve moguće gore ljepote. Jer ovdje se na zemlji zarađuje, a tamo se uživa, prijatelji dragi. Ako hoćeš odmah ovdje sve imati, što god ovdje radiš, onda si na krivom putu. Onda zapravo ostavljaš sve tu, a ti ideš gore pa nemaš ništa. Znate kako onaj Rus, bogat strašno bio, kad je umirao, kaže, stavite vi meni fino ruski novac, a što više, skroz oko mene, u lijesi. Stavili lijepo, kad je on umro, stavili. Došao on gore u nebo i gleda on gore, imaš kupovat šta god hoće. U, kaže, dobro da smo mi stavili novaca. Uzme on novce i dođe gore, dođe jednom anđelu tamo koji sjedi za jednom tezgom. Češ mi dati, molim te, to pečenje. Anđel uzme, kaže, koje to novce imate? Pa joj, kaže, ovdje se kupuje samo sa novcima koje si drugima dao i posudio i darovao. Ne novce koje si ti ukrao i nosio iz svoga lijesa. I ja da ostao gladan. Umro u sred neba od gladi. Sa milijunima u lijesu. Znate koja je to tragedija, sve dolje. Sve si htio dolje konzumirati, sve htio ostaviti, zato skupljaš u ormaru, pa imaš već veliku čižmu punu novaca, pa imaš, ne znam, dvije čarape pune ispod jastuka, gdje sve ne imaš, skrivaš, pa u banci, pa ovdje, pa onda. Ajoj, onda misliš kad umreš, a kuće to? Češ s neba oblijetati sve banke i sve sejfove, gdje je moj novac? Oda sam ga darovao. Najsigurnije je znati darivati, darivati. Tada ga imaš za vječnost.
Ali rijetki su mudri, svi su mi toliko glupi. I kad to priznaš sebi, zašto sam glup, tad počneš biti mudar. Dok li god se to sebi nemaš hrabrosti priznati da smo glupi. Jer grijeh je glup, a on nas upravo zatupljuje, zaglupljuje, čini nas robovima, čini nas bedastima. Mi stalno mislimo da možemo zadržati život, da možemo ovdje naći sreću. Nje nema ovdje, prijatelji. Sreće ne može biti ovdje, stalno se vrijeme mijenja. I sreća dođe u trenutku, ti ode. Ona ostade u traga. I novac se ne može zadržati. Pustiš ga u banku, opet ga nemaš. Staviš u džep i opet ga nemaš. Pojedeš sladoled i opet ništa. A znaš kad nekome daš, a onaj siroma sretan, a ona baka sretna, a ono dijete sretna, a onaj čovjek koji nismo sudio. Ti kaže, joj, kad dođe u nego aperoć, reći ti ta, i jesam. Ajde, gle šta sam ti kupio. Odakle ti pero? Pa oni mi ljudi dali kojima si dao novac. Tako isto, daruj sebi i Bogu večeras malo napora da budeš sabran. Pitat će te Isus, zar nisi mogao ni sat i pol one večeri malo biti sa mnom? Ni toliko. Šta ogovaraš onda moje apostole, kako nisu mogli, nisu se tamo pati, muči u Getsemaniju, a oni spavaju. A ti? A dobro ti je bilo ono večer, nisi bio ni u gripi, niti da ti curilo na nos, niti šta. Nisi bio gladan, žedan, a nisi mogao probiti sa mnom onu večer. Zašto? Evo, sjetimo se toga, prijatelji, dragi. Bar večeras steknimo nešto malo novaca za nebo. Nemoj to poslati kad dođemo u nebo pa te pitan, čuje, ćemo kod tebe malo sjest večeras. Gdje ćemo sjest? Pa šta, nemaš ti kuću? Odakle bi kuća večeras ostala na zemlji? A joj. Pa imaš malo kave? Ma odakle mi? A joj, pa šta si radio na zemlji tolike godine? Koliko si živio? 85 godina. I nemaš gore ništa. Pa na čem spavaš? A joj. Kamen pod glavu, kamen pod noge. Pokriva se nebom. Zima, brate. Ajmo večeras darovati sat i pol. Od njega će ti se skupiti krasnu deku, pa jastu, pa krevet, pa kuću. Pa tri zida u toj kući. Pa večeras prije spavanja opet budeš s njima, on će tebi još. Pa sutra ujutro odmah, pa još. Pio, što je to dobro. Pozmeš sve to pismo, pa će tešće i skaže, evo ti, evo ti, evo ti. Pa onda se sjetiš, pa nekome oprosiš, pa ga nazoveš. A ovaj kaže, što ti mene nazivaš? Pa ništa, samo sam ti opitati, jesi dobro. Želim ti svako dobro, eto, da mirno spavaš. I ti sretan, pomirio si se. I onda ima jedan ispit koji još nikako da počneš. Joj, čekaš, nek prođe Uskrs. Baš ću ga večeras početi, baš ću večeras. Baš ću se zagrijat večeras.